Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Nogometni stadion. Ako volite nogomet i nogometna zdanja, obavezno se pretplatite kako ne biste propustili novi sadržaj o stadionima diljem regije i svijeta. Grad Split službeno je pokrenuo studiju izvodljivosti za obnovu legendarnog Poljuda ili čak izgradnju potpuno novog stadiona. Ovu je vijest potvrdio gradonačelnik Tomislav Šuta, koji je poručio da Split želi stadion kakav Hajduk zaista zaslužuje. Uz sve to najavljena je izgradnja Hajdukovog trening kampa, što bi bio povijesni korak naprijed za klub koji gotovo pola stoljeća nema vlastiti kamp. Poljud je posljednjih godina sve češće tema zbog dotrajalosti konstrukcije, procurivanja krova i skupih sanacija nakon svake jače nevere. Nedavna oluja još jednom pokazala koliko je stadionu potrebna ozbiljna obnova. Grad sada čeka studiju izvodljivosti koja će predložiti dvije opcije: temeljitu rekonstrukciju Poljuda na postojećoj lokaciji ili izgradnju potpuno novog stadiona na novoj parceli. Iako još nema konkretnih rokova, niti lokacije, ni iznosa, gradonačelnik naglašava da će učiniti sve da projekt krene što prije. Podrška dolazi iz kluba. Goran Vučević i Ivan Rakitić istaknuli su kako je moderna infrastruktura ključna za razvoj igrača i financijsku stabilnost Hajduka. Ako se planovi ostvare, Split bi nakon više od 45 godina mogao dobiti stadion koji zadovoljava sve moderne standarde, sigurnosne, komercijalne i ekološke. I naravno, napokon bi riješio pitanje omladinskog kampa, o kojem se priča već generacijama. Što vi mislite, treba li Split obnoviti Poljud ili sagraditi potpuno novi stadion? Pišite nam u komentare, pretplatite se na kanal Nogometni stadioni za još više sadržaja o stadionima iz regije i svijeta.